Dobar dan, moje ime je dr. Davor Kust, specijalist sam onkologije i radioterapije. Trenutno sam zaposlen na klinici za onkologiju Kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice u Zagrebu. Sveučilišni sam magistar onkologije gdje sam magistrirao na temu raka bubrega. A također sam doktorirao na jednoj onkološkoj temi vezano za prognozu raka debelog crijeva. Inače sam pokretač i privatne onkološke mreže onkologija.net koja djeluje u obliku portala i ujedno u okviru privatne poliklinike gdje našim bolesnicima nudimo zapravo brzu dijagnostiku, pouzdanu informaciju i adekvatno liječenje. Drugo mišljenje je pravo svakog bolesnika zapravo nevezano uz tip dijagnoze koja je postavljena, tako i za onkološke bolesnike to vrijedi. U pravilu mislim da se bolesnici u Hrvatskoj u skladu s našim nekakvim mogućnostima liječe dobro. Možda ponekad dolazi do nekih problema u komunikaciji, da se za njih nema dovoljno vremena, možda ili da im nije prezentirano sve na možda njima adekvatan način. Tako da u tom slučaju potražiti drugo mišljenje ne mora biti nešto loše. Velim, to je pravo koje svaki bolesnik može iskoristiti ukoliko smatra da možda razmišlja o nekakvom drugom tipu liječenja ili možda trebaju nekakva dodatna pojašnjenja, a ne vidim u tome neki problem. Za kemoterapiju smo rekli, dakle, to je primjena lijekova koji djeluju na cijelo tijelo, ne selektivno, dakle, na sve stanice koje se brzo dijele. Ona se primjenjuje na više načina. Najčešće je to intravenski, dakle, u venu. Iako sad u zadnje vrijeme imamo sve više lijekova koji se daju i peroralno, dakle u obliku tableta, što je jasno bolesnicima lakše, ne moraju se bosti, ne moraju se postavljati venski putevi, terapiju mogu uzimati kod kuće itd. Imamo i neke druge načine, međutim to su dva glavna. Što se tiče zračenja, to je primjena, to je dakle radioterapija, primjena ionizirajućeg zračenja koje oštećuje DNA stanica. Za razliku od kemoterapije, nju, kao što smo i ranije bili rekli, usmjeravamo na točno određeni dio tijela koji želimo liječiti. Znači, tumor dojke, zračimo samo dojku, tumor pluća, zračimo samo taj dio pluća koji je zahvaćen. To je dakle lokalna terapija, za razliku od kemoterapije. Što se tiče imunoterapije, ona je novi oblik liječenja koji je uzeo jedan veliki zamah zadnjih godina. Ušao je u redovnu praksu i u Hrvatskoj za mnoge tipove tumora. I to je jedna potpuno nova paradigma liječenja, za razliku od svih drugih terapija. A radi se o tome da tu se maligna bolest ne napada direktno, nego indirektno. Što se događa? Pričali smo ranije i o tumorskim stanicama u krvi. Treba reći da kod svake osobe, praktički svakoga dana se stvaraju brojne tumorske stanice. Međutim, imunološki sustav ih uništava, ne dozvoljava im da se razmnožavaju, da stvaraju nekakve tumorske mase, da se šire dalje. I cijeli proces je u redu. Dakle, problem nastaje kada te tumorske stanice uspiju zaobići taj imunološki odgovor i razviti se. Kako zapravo taj proces ide? Na način da tumorske stanice same rade supresiju, znači blokiraju imunološki sustav svojim raznim mehanizmima, uglavnom spajanjem direktno na imunološke stanice, čime im onemogućuju da se one razviju u svoje zrele oblike itd. Imunoterapija upravo djeluje na taj proces na način da onemogućuje tumorskim stanicama da blokiraju imunološki sustav. Dakle, ne radi se zapravo o samom pojačavanju imunološkog sustava kao takvog, nego sprečavanju blokade imunološkog sustava. Na taj način imunološki sustav ostaje redovno, normalno aktiviran, jer tumorske stanice su ujedno i strane stanice u organizmu, koliko god bile po nekim karakteristikama i slične, i nastaju iz normalnih. Ali su ipak strane stanice, imunološki sustav njih može prepoznati. Primjenom imunoterapije omogućuje se imunološkom sustavu da djeluje protiv tumorskih stanica. Postoje, to nije možda u takvoj fazi kao u nekakvim, opet u filmovima, američkima, gdje je zapravo to zaista dovedeno na jednu visoku razinu i to je apsolutno pohvalno. Međutim, kod nas također postoje brojne udruge kojima se bolesnici mogu javiti. Ja osobno surađujem sa nekima od njih i ukoliko je nekome potrebno, apsolutno može se javiti i možemo dogovoriti. Te udruge imaju više struke nekakve koristi zapravo za bolesnike, od nekakve psihološke potpore
jer niko vas ne može zapravo realno razumjeti bolje nego netko tko je u istoj situaciji kao vi ili slične, koji je prošao možda tako nešto, može vam dati možda i neki savjet kako prebroditi neke situacije. Osim toga, te udruge često pružaju nekakve dodatne pogodnosti svojim članovima, velim, osim nekakvog tog psihološkog savjetovanja, nutritivne potpore, povezivanja možda i sa nekim liječnicima po potrebi itd. Tako da to smatram vrlo pozitivnim. Stadij raka, dakle, tu se radi o fazi bolesti. Koliko je bolest uznapredovala. Dakle, više manje maligne bolesti dijele se u 4 stadija. Dakle, od stadija 1 gdje je bolest u nekoj početnoj fazi. Dakle, radi se o, recimo, ako govorimo o primjerice, o tumoru debelog crijeva, o tumoru koji je samo na crijevu, na sluznici crijeva. Kako ta bolest napreduje, tako i stadij raste. Stadij 4 u pravilu označava metastatsku bolest. Dakle, kada se bolest proširila po tijelu na druge organe, recimo ako smo opet na debelom crijevu, primjerice na jetru ili pluća, to bi bila faza 4. Jasno, što je stadij viši, to je lošija i prognoza, logično. A važno je zato što se i liječenje razlikuje. Naravno, nećemo jednako liječiti nekakvu fazu 1 i fazu 4. Dakle, pristup je potpuno drugačiji. Često su i bolesnici drugčijeg općeg stanja, jer tijekom napredovanja bolesti i bolesnici često slabe. Ali kako god bilo, faza bolesti je vrlo važna jer nam određuje način pristupa liječenju. To je jako često i na to se zapravo dosta zaboravlja. U našoj svakodnevnoj praksi gdje mi imamo dosta bolesnika s kojima treba porazgovarati i kojima treba puno toga reći, dati puno informacija, a poznato je iz istraživanja upravo to da bolesnici, pogotovo u početku, kada se prvi put susreću sa svojom dijagnozom, da jako malo toga zapamte iza te rečenice da imaju malignu bolest. I tu onda dolazi do problema, jasno, jer sve te informacije koje mi se trudimo dati su važne i tu mogu biti neke informacije kada se bolesnik treba ponovo javiti, kada treba doći na liječenje. Mi se trudimo zapravo sve ono što je ključno napisati. Upravo iz tog razloga što mnogo toga se zaboravi i to je potpuno normalno. To nije znak da je bolesnik možda da ima lošu memoriju ili nešto. Jednostavno od tog šoka je to jedna normalna reakcija. Druga stvar, treba omogućiti ljudima, i to se trudimo, ukoliko je potrebno, da dođu ponovno. I, dakle, recimo drugi dan ili drugi tjedan, dok malo dođu k sebi, dok prerade te informacije koje su dobili, pa da dođu ponovo, da im se ponovo objasni i mi nemamo s tim problema, uvijek se nastoji pomoći koliko možemo. Tu dolazi opet i ono pitanje eventualno drugog mišljenja, ukoliko se sa svojim liječnikom ne može nekakva komunikacija ostvariti gdje ćete dobiti sve potrebne informacije, a znamo da danas bolesnik sve više sudjeluje i u odlukama o liječenju, nije to kao ranije, gdje će mu se samo prepisati terapija, nego sudjeluje vrlo aktivno u njenom donošenju. Tu je pogotovo bitno imati sve bitne informacije kako bi se mogla i donijeti najbolja odluka. Samo liječenje ne boli, kemoterapija ne boli. I može boljeti postavljanje recimo venskog puta za primjenu, ali sama primjena ne boli. Mogu također boljeti nekakve posljedice. Recimo, pričali smo o oštećenju usne šupljine, pa može biti bol pri hranjenju. Znači, kao nekakva nuspojava u konačnici. Ali sama primjena ne boli. Dakle, mnogi bolesnici kada dolaze na prvu terapiju, znaju biti uplašeni, ne znaju što ih čeka, što je sasvim normalno. Onda kada to sve krene, onda im je neobično da to je tako jednostavno. Zapravo, jer njima se priključi terapija, oni normalno leže ili sjede, sad ovisno o trajanju terapije, to je dosta raznoliko, jel može biti od pola sata pa do cijelog dana. Ali zapravo to ne boli, bolesnik praktički ništa ne osjeća. Sama bolest, rak, može boliti, naravno, to je, možemo reći i često. Opet ovisi o fazi bolesti, što je bolest uznapredovalija, veća šansa da će i boliti. To primarno ovisi o zahvaćenosti nekakvih živčanih struktura koje prenose bolne podržaje. Ali ono što trebamo napomenuti da i tu je jedan značajan napredak napravljen u liječenju boli, konkretno. Jel? Gdje mi imamo stvarno širok dijapazon lijekova za sve tipove boli, od onih najslabijih do onih najjačih. I može se reći da se gotovo svim bolesnicima bol stvarno može spustiti na jednu
minimalnu razinu, velikog broja bolesnika se bol može i potpuno ukloniti, ali u svim bolesnicima se bol može smanjiti. Tako da nema razloga da bolesnici trpe bol. Neki bolesnici recimo ne vole uzimati puno lijekova i onda kaže rađe ću trpiti. Ja im uglavnom savjetujem da to nema potrebe jer zapravo ništa tu ne postižu. Ja osobno isto ne volim, kao liječnik nisam neki ljubitelj uzimanja lijekova. Međutim, u ovoj situaciji zaista nema potrebe ili protiv, recimo, lijekove protiv mučnine i tih nekih nuspojava liječenja. Mislim da ih treba koristiti i olakšati si. Jer je situacija samo po sebi zahtjevna dosta i za organizam i za samog bolesnika i treba si pomoći. A može se dosta pomoći. To bi bila neka faza, recimo, povlačenja bolesti kada su nalazi uredni, jel, nakon našeg liječenja. Tu treba uvijek biti oprezan jer maligna bolest se i nakon što se potpuno povuče se može vratiti. Upravo zato mi imamo redovite kontrole u naših bolesnika. Jasno, što je bolest bila agresivnija, to su te kontrole češće. Isto tako tijekom vremena, u početku su kontrole češće, kasnije ako je sve u redu, polako se produžavaju. Ali je potreban oprez u svakom slučaju, velim, jer nije zapustiti nakon što jednom nalazi budu u redu, sad je sve ok, nego treba biti pažljiv i treba se redovito kontrolirati.